Graničarski koli, škotski ovčar, bijeli švicarski ovčar, bergamasko, brijar, australski govedarski pas, hrvatski ovčar, Welsh Gorge Pembroke i šiperke. Znate da hrvati pasu na druge skupine, sada trebaju krenuti u tretku. Hrvatski ovčar, bergamasko i škotski ovčar. Na treće mjesto odlazi škotski ovčar. Na drugo bergamasko i na prvo hrvatski ovčar.